Već ste mogli do sada primijetiti da mi smeta ovaj pravnički establishment koji je sam sebi svrhom, među njima možda i najviše javni bilježnici koji su zadnjih 20 godina dobili mogućnosti da ubiru novce ni na što, to jest ni za što. Jedan od slučajeva je i vezan uz ostavinsku raspravu gdje se zadnjih 15-20 godina mora plaćati naknada javnom bilježniku koji je preuzeo ulogu suda. Prije tog rješenja plaćao se sudsku pristojbu od 50 kuna i to bi bilo to. Moglo se pristupiti ostavinskoj raspravi. Danas se nagrada određuje s obzirom na vrijednost ostavine, što zapravo znači da u praksi to bude i po više tisuća kuna. Iako je načelno ograničenje 2500 kuna, ono se povećava ako je ostavina vrijednija od 60.000 kuna. Tako da mnogi ljudi si to uopće ne mogu priuštiti i zato ne mogu naslijediti svoje očeve, majke i ostalu rodbinu. Što je po meni apsurdna situacija jer time se kao pospješio rad sudova jer nisu opterećeni, a uopće se to rasterećenje nigdje ne vidi, samo javni bilježnici zgrću lovu. Tako da, pitam se zašto se ne bi mogli vratiti na prošlo rješenje kojeg se ne znam da se iko više uopće sjeća ili ga je svojevoljno zaboravio. Pozdrav!